Vidi se drvo johe tamo gore, višegodišnje biljke i ševa. Oni su svi u vjetru, oni uživaju u blago toplom večernjem vjetru, a on tu prolazi. I automatski još svjetlost koja se reflektira. Kada to gledamo, to i doživljavamo. To je osjećaj tijela. Svake godine krug prijatelja Brune Gröninga u Austriji organizira takozvane tjedne planinarenja. Prijatelji se sastaju u području Dachsteina, oko biskupove kape, kako bi u prirodi zajedno primili snagu, napunili se i obnovili. Ti tjedni planinarenja nastali su krajem 80-ih iz želje nekoliko prijatelja da zajedno provedu odmor u planinama. I tako su prijatelji dolazili ovamo u prvim godinama oko 30, 40, 50, 60 prijatelja, da bi zajedno u tom području planinarili po brdima i doživljavali prirodu. Oni su osjetili da su nakon tog tjedna osvježeni i osnaženi putovali natrag svojim kućama. I tako su oni to nastavili. I iz godine u godinu bilo je sve više prijatelja koji su tu htjeli biti, koji su putovali. Tako da smo danas došli dotle da ovog tjedna tu u podnožju biskupove kape stojimo sa 650 prijatelja. Am Fuße der Bischofsmütze stehen. Von hier aus werden die Wanderer. Odavde započinju planinarenja. Naravno ne sva odjednom u jednoj grupi, već podijeljena u grupe od po 20 do 40 prijatelja. I ima mnogo, mnogo prekrasnih tura koje se održavaju tijekom dana. Tagsüber gemacht werden. A navečer smo svi zajedno. Ovdje u mjestu imamo mogućnost da 650 prijatelja sjedi zajedno i tada prijatelji izvještavaju o tim prekrasnim doživljajima u prirodi. Was die Freunde hier in dieser Natur erleben. Često sam doživio kad sam u prirodi. Misli i sve drugo je orijentirano prema gore. U snazi je. I onda odjednom primjećujem. Dolazi jedan sasvim nježan vjetar pun miline koji me miluje. Dodiruje nježno. Ja osjećam. On dolazi, taj vjetar. Odjednom dolazi. Sada isto. Sada dolazi takav vjetar. I onda otvoriti srce i tada primijetiti. Pa to je on koji me dodiruje i miluje. I tu ja to mogu primiti. A tijelo na to reagira pozitivno. To je doživljaj. Tief darauf, das ist ein Erlebnis. Wenn wir da jetzt mal. I kad, na primjer, pogledam ovdje iza, ove travke, to su sve posve mali senzori, kao ove moje dlačice na ruci. To su dlačice majke zemlje. One uživaju u vjetru, gibaju se na vjetru. To su sasvim fini senzori. I oni čine upravo to što je naše tijelo. Primaju u sebe posljednju svjetlost večeri i naboje vjetra i to onda ide u zemlju. Uvijek je sve isto. Tijelo je isto kao i zemlja. Sada dolazi jedan lijep udar vjetra, za ne? Lagano nas hladi. Upravo tu sve reagira na to. Ili dalje otraga. Vidi se drvo johe tamo gore. Višegodišnje biljke i ševa. Oni su svi u vjetru, oni uživaju u blago toplom večernjem vjetru, a on tu prolazi. I automatski još svjetlost koja se reflektira.
Kada to gledamo, to i doživljavamo. To je osjećaj tijela. To je nešto, može se samo stajati, promatrati i primati. I to ja imam. Hallström me senzibilizirao. Das habe ich halt, der Hallström hat mich sensibilisiert.